po redu dani hrvatske male brodogradnje, što sve možemo vidjeti u ova 4 dana? Pa evo, uistinu ove godine raznovrsno, evo još uvijek čekamo brodove koji dolaze. Popodne nam dolazi tradicijska hrvatska brodogradnja sa svojih 6 reprezenata koji se prvi put pojavljuju na danima hrvatske male brodogradnje. Dakle, uz nove premijere gumenih brodova, motornih brodova, ove godine zapravo imamo na neki način malo više stručnih skupova, razgovora na određenu temu koje se nameću ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Pa evo, kažem, u tom segmentu zapravo i pod pokroviteljstvom Ministarstva gospodarstva otvaramo nekakve nove razgovore i stručne skupove. Naši domaćini Navilux, motorna jahta Navilux i Korab su naravno uvijek na raspolaganju. I kažem, što se tiče samih događanja, neće ih izostajati u Marini Lava ova 4 dana uz testne vožnje, uz zapravo čitav pregršt natjecateljskih nekakvih događaja. Evo, pozivamo sve posjetitelje da nam se priključe, bez obzira na vrijeme koje nas baš nešto ove godine ne miluje, ali da, evo, mislim da će u sve to skupa biti dobra atmosfera i da će se imati šta i vidjeti i kupiti na danima brodogradnje. Već prije 6 godina, kada su vam došli organizatori, pružili ste ruku potpore, danas kao načelnik također ste se odazvali i pomogli u ovoj manifestaciji. Tako je, hvala lijepa što ste mi dali priliku da kažem nekoliko riječi. 2009. godine gospodin Skelin i Branimir Matijevaca došli do mene, ja sam inače predsjednik Sportske lučke na Stožancu, i iznijeli su svoju ideju da žele organizirati sajam male hrvatske brodogradnje. Meni se ta ideja učinila fantastično, ja sam rekao imate moju potporu apsolutnu i stavio sam sve resurse Lučice kao predsjednik Lučice da to organiziramo, i ta suradnja traje i dan danas, suradnja je uspješna. Dakle, svi brodovi koji dolaze na sajam male brodogradnje, koji dolaze kopnom pa i morem, dolaze preko Sportske Lučice i odlaze preko Sportske Lučice, moji su ljudi na raspolaganju 24 sata i to stvarno dobro funkcionira. Osim što ste ovdje po službenoj dužnosti, vi ste i veliki zaljubljenik u more, isto tako sigurno guštate doći ovdje na prvi mali džir. Pa evo ovako, kad god imam slobodno vrijeme, a nema ga puno, volim prošetati, i ne samo i po marini Lavne, po svim marinama, brodovi su jednostavno brodove more, to obožavam. Nema vremena, s obzirom na dužnost koju obavljam, nema vremena otići na more, ima jedan mali gliser, ali jednostavno sigurno i ovo ljeto će biti dosta dugo vezano u Lučici i ako ispravim 2 puta bit će dobro. Vi ste danas imali tu čast otvoriti ovaj dane male brodogradnje, ali upravo zato što od prvog dana ste ovdje. Pa vidite, pozdravljam svaku manifestaciju gdje se poziva, odnosno cijeni naš domaći rad, i što potvrđuje i ovo trnovito vrijeme koje je dosta, dosta nezgodno za proizvodnju, ali smo opstali, radimo svake godine par primjera imamo, što znači da smo i zaljubljenici i entuzijasti i vrlo, vrlo vrijedni ljudi. Mislim da je to jedna dovoljna stvar da kajman u ovo vremenu gdje je teško naći kupce, ali mi se borimo, doslovice borimo, a manifestacija koju su osmislili ovdje prije 6 godina, ne da pozdravljamo, to je jedna od najljepših stvari koje sa nama proizvođačima može ponuditi i dati da učestvujemo u tome. Kako je danas biti mali brodograditelj i tko su više kupci? Da li još uvijek domaći svijet ima novaca za kupovao brodove ili su to isključivo stranci? Ne ovako. Isto tako je, isto ova ljubav prema moru, prema priobalju, otocima i svemu ostalom se nadovezuje i na naše kupce. Znači, ljudi ponekad uistinu mukotrpno štede da bi priuštili sebi taj brod, jer naše more je toliko prekrasno da svaki onaj ko kupe brod ima u čemu i uživati. Daleko više nek skopna, recimo, jer toliko otoka, otočića. Tako da su ljudi mahom, barem kod mene, uz Slovence, velika većina su naši, Dalmatinci, Istrijani, dole prema Konavlima, Dubrovčani, tako. Znači, od svakle imamo kupce. Naravno da se cijene prilagođavaju mogućnostima kupca, ali uglavnom brodovi plove, brodovi se rade i brodovi se prodaju. Vi ste nam ovdje pod stranu donijeli svoju brodicu koja ima svjetsku premijeru. Kako točno brodu je riječ? Riječ je o brodu od 6,5 metara, znači glisarsko dno sa 2 ležaja, što je najbitnije, znači ima mogućnost spavanja za 5 osoba, kuhinjicom unutra, velikim pramčanim sunčalištem i krmenom velikom klupom. Kakav je inače interes naših ljudi za ovakve brodove? Pa gledajte, konkretno rečeno, iskreno, teško je reći sad kakav interes, pošto nam je ovo premijera i tek ga predstavljamo. Tako da to ćemo vidjeti u narednim, nadam se, danima.